blagdan svetog Bartolomeja Apostola. Danas slavimo svetog Bartolomeja ili pučki svetog Bartola, jednog od dvanaestorice Isusovih apostola. Bartolomej je napola hebrejsko, a napola grčko ime, koje znači sin Tolomejev. Tako ga nazivaju trojica evanđelista, Matej, Marko i Luka, te djela apostolska. Ivan, međutim, u svom evanđelju ne koristi to ime, već umjesto njega spominje ime Natanael. Bartol je bio Kristov vjeran sljedbenik i prijatelj apostola Filipa, kojeg Isus pozdravlja kao pravog Izraelca, a Bartol tad kaže Isusu: Rabi, ti si sin Boži, ti si kralj Izraelov. Bio je rodom iz Kane Galilejske, jednostavan, dobronamjeran i iskren čovjek. Nakon silaska Duha Svetoga nad apostole, i Bartol je navještao evanđelje i svjedočio ga svojim cijelim životom. Nakon pedesetnice pošao je u Armeniju kao misionar radosne vijesti, koju je Isus navijestio stanovnicima Palestine, uspjevši za kršćansku vjeru pridobiti čitavih 12 gradova, zahvaljujući potpori kralja Polimija i njegove supruge. To se međutim nije svidjelo kraljevu bratu Astijagu, koji je naredio da se nepoželjni apostol uhvati i da mu se odrubi glava, a tijelo baci u more. Njegove su relikvije u 6. stoljeću prenesene na zapad na otok Lipari u Tirenskom moru, a zatim u Benevent. Car Oton II. Dao ih je prenijeti u Rim i pohraniti u crkvi svetog Bartola na otočiću rijeke Tiber. Kršćani su se svetom Bartolu utjecali za zagovor u bolovima kožnih, živčanih i drugih bolesti. Blaženi Miroslav Bulešić. Danas slavimo blagdan hrvatskog svećenika, mučenika i najmlađeg hrvatskog blaženika, Miroslava Bulešića. Rodio se 13. svibnja 1920. godine u selu Čabrunići kraj Svet Vincenta u Istri. Prve molitve i istine katoličke vjere mali Miroslav naučio je iz molitvenika Oče, budi volja tvoja, knjige koju je za duhovne potrebe hrvatskih vjernika u Istri u 19. stoljeću sastavio biskup Juraj Dobrila. Osnovno obrazovanje stekao je u Juršićima, a srednjoškolsko u Sjemeništima u Gorici i Kopru. Filozofiju i teologiju studirao je u Rimu na sveučilištu Gregorijana, a za njegovo školovanje zauzeo se blaženi Alojzije Stepinac. Za vrijeme Drugog svjetskog rata 1943. godine postao je svećenik, a župnik u Baderni bio je do 1945. Bila su to strašna ratna vremena, kada su u Istri bile tri vojske: partizanska, njemačka i talijanska. Blaženi Miroslav Bulešić osobitu je pozornost posvetio odgoju djece i mladih, a pomagao je i svima koji su bili u potrebi. Izjavio je: Ja sam katolički svećenik i podijelit ću svete sakramente svima koji to traže, i Hrvatu, i Njemcu, i Talijanu. Primao je prijetnje sa svih strana, a u svom je dnevniku zapisao: Moj život ti sasvim darujem za svoje stado. Želim umrijeti za slavu Božju i spasenje duše svoje i duše svojih vjernika. Godine 1945. imenovan je župnikom u Kamfanaru. Miroslav je predavao u školi vjeronauk, okupljao mladež i obnovio crkveno pjevanje, te uveo pobožnost srcu Isusovu i Marijinu. Organizirao je pučke misije i karitativnu djelatnost. Protivnici vjere su ga napadali, ali on nije htio pobjeći u Italiju, već je hrabro rekao: Ako me ubiju, ubit će me za Boga i za vjeru. Godine 1946. postao je nastavnikom i odgojiteljem u Sjemeništu i gimnaziji u Pazinu, a imenovan je i tajnikom svećeničkog zbora Svetog Pavla. Miroslav se zalagao za slobodu vjere i nesmetano djelovanje crkve. U proljeće 1947. komunističke su vlasti predstavile petogodišnji plan kojim su tražili radne akcije nedjeljom, zabranu vjeronauka u školama te udaljavanje crkve iz javnog života. Miroslav Bulešić se tome odlučno suprotstavio. U kolovozu 1947. pratio je u Buzetu i okolnim župama delegata Svete Stolice dr. Jakoba Ukmara, koji je dijelio svetu krizmu.
komunisti su 23. kolovoza upali u župnu crkvu u Buzetu s namjerom da spriječe krizmu. Bulešić je svojim tijelom branio svetohranište i u njemu presveti oltarski sakrament. Posve smiren i bljed u licu, rekao im je: "Ovdje možete proći samo preko mene mrtvoga." Uoči dolaska u Lanišće, dok su s Čičarije stizale prijetnje organiziranih komunista, na pitanje boji li se tamo otići, Bulešić je odgovorio: "Samo jedanput će se umrijeti." Krizma u Lanišću održana je u nedjelju na blagdan Svetog Bartola Apostola, 24. kolovoza 1947. godine. Nakon završetka krizme i mise koju je predvodio Miroslav Bulešić, komunisti su ušli u župnu kuću i ispoli ga nožem. Preminuo je od rana. Prema riječima očevidaca, Bulešić je, osjetivši da umire, zazivao: "Isuse, primi dušu moju." Tadašnje vlasti nisu dopustile da se ovaj hrabri svjedok vjere pokopa u rodnoj župi u Svetvinčentu, nego su odredili da bude pokopan u Lanišću. Tek će 1958. godine njegovo tijelo biti preneseno u crkvu u Svetvinčentu. Miroslav Bulešić proglašen je blaženim 28. rujna 2013. godine.